Marija Valtorta, Evanđelje kako mi je bilo objavljeno, druga godina javnog djelovanja, svezak treći, dio prvi, 23. poglavlje, ručak u kući kafarnaumskog farizeja Helija. Danas ima mnogo posla u Helijevoj kući. Sluge i sluškinje idu i dolaze, a među njima veseli nestaško mali Elizej. Onda evo dviju, pa drugih dviju svečano odjevenih osoba, od kojih prepoznajem prvu dvojicu kao one koji su bili otišli s Helijem u Matejevu kuću, a drugu dvojicu ne poznam, ali čujem da ih zovu Samuel i Joakim. Posljednji dolazi Isus skupa s Iškariotom. Veliki uzajamni pozdrav i onda pitanje. Zar samo s ovim, a ostali? Ostali su po poljima. Doći će na večer. Oh, žao mi je, ali mislio sam da je, evo sinoć sam pozvao tebe i sve tvoje. Sad sam se pobojao da su se osjetili uvrijeđenima ili da im je mrsko doći k meni zbog minulih neraspoloženja. He, i starac se smije. O ne, moji učenici ne poznaju ohole osjetljivosti, niti neizliječive zlohotnosti. Dakako, vrlo dobro. Uđimo dakle. Običajni obred čišćenja, a onda evo približavaju se dvorani gozbe koja je otvorena prema širokom dvorištu gdje prve ruže daju vesele note. Isus miluje malog Elizeja koji se igra u dvorištu i koji od minule opasnosti ima samo 4 sitna crvena znaka na ručici. Više se ne sjeća ni minulog straha, ali se međutim sjeća Isusa i želi ga poljubiti i biti poljubljen dječjom neusiljenošću. S ručicama savijenim oko Isusovog vrata govori mu između kose, povjeravajući mu da će ići s njime kad bude velik i pita: hoćeš li me? Ja hoću sve. Budi dobar pa ćeš doći sa mnom. Dijete odlazi poskakujući. Sjedaju za stol, a Heli hoće da bude toliko savršen da Isusa stavlja uzase, a Judu s druge strane. Juda se tako nalazi između Helija i Šimuna, kako se Isus nalazi između Helija i Urije. Ručak započinje. Razgovori su u početku neodređeni, zatim postaju zanimljivima. I budući da rane bole i da su lanci teški, pojavljuje se evo vječni razgovor o robovanju Palestine Rimu. Ne znam da li do tih razgovora dolazi iz lukavosti ili bez zle namjere. Znam da petorica farizeja jadikuju zbog novih rimskih ugnjetavanja kao zbog nekog svetogrđa i žele zainteresirati Isusa za raspravu. Zamisli, hoće da istraže naše prihode sve do dna. A budući da su shvatili da se sastajemo u sinagogama da bismo razgovarali o tome i o njima, još prijete da će u njih ući, bez obzira. Bojim se da će jednog lijepog dana ući i u kuće svećenika, viče Joakim. A što ti kažeš, zar nisi zlovoljan zbog toga? Pita Heli. Isus je izravno upitan za mišljenje, odgovara. Kao Izraelac, da, kao čovjek, ne. Zašto to razlikovanje? Ne razumijem. Jesi li dva u jednom? Ne, ali u meni je tijelo i krv, ukratko životinja. U meni je i duh, duh Izraelca koji poštuje zakon, trpi zbog tih oskrnuća. Tijelo i krv ne, jer za mene nema ostana koji ranjava vas. Kojega? Koristi. Kažete da se sastajete u sinagogama kako bi mogli govoriti i o poslovima bez straha od radoznalih ušiju. I bojite se da to nećete više moći raditi i zbog toga se bojite da nećete moći sakriti ni novčića, pa da ćete platiti porez točno prema imanju. Ja nemam ništa. Živim od dobrote bližnjega i ljubeći bližnjega. Nemam zlata, nemam polja, nemam vinograda, nemam kuća. Ako se izuzme majčinska kućica u Nazaretu, koja je tako malena i siromašna, te je poreska uprava zanemaruje. Zato me ne podbada strah da ću biti nađen u laži kod prijave, niti da ću platiti porez i biti kažnjen.
Sve što imam jest riječ koju mi je dao otac i koju dajem, ali ona je nešto tako uzvišeno da ju čovjek ničim ne može udariti. Ali kako bi se vladao da si u našem položaju? Evo, ne uzmite mi za zlo ako iskreno kažem svoju misao koja je tako u suprotnosti s vašom. Uistinu, kažem vam da bih ja drugačije postupao. A kako? Ne povrijeđujući svetu istinu. Ona je uvijek uzvišena krepost i onda kad je primijenjena na tako ljudske stvari kakve su porezi. Ha, ali onda, kako bismo bili oguljeni? Pa ti ne pomišljaš da mi imamo mnogo i da bismo morali dati mnogo? Kazali ste, Bog vam je udijelio mnogo. Morate dati razmjerno mnogo. Zašto postupate tako loše da siromah plaća prekomjerni porez? Među nama se zna koliko poreza ima u Izraelu, naših poreza i nepravednih. Koriste velikima koji već imaju mnogo. Dok su siromasima uzrok očaju jer ih moraju plaćati, iscjeđujući same sebe sve do gladi. Ljubav prema bližnjemu ne savjetuje tako. Trebalo bi da mi Izraelci nastojimo podmetati leđa pod breme siromaha. Ti govoriš tako jer si i ti siromah. Ne, Urija, tako govorim jer je tako pravedno. Zašto nas je Rim mogao i može tako tlačiti? Jer smo sagriješili. Jer smo razdijeljeni mržnjom. Bogataš mrzi siromaha. Siromah mrzi bogataša. Jer među nama nema pravednosti, a neprijatelj to iskorišćuje čineći od nas podložnike. Natuknuo si više tema, koje su druge? Ne bih nadalje ogriješio u istinu iskrivljujući namjenu prostorije koja je posvećena bogoslužju, praveći od nje sigurno utočište za ljudske stvari. Predbacuješ nam? Ne, odgovaram. Vi slušajte svoju savjest, učitelji ste i zato. Ja bih rekao da bi bio čas da se dignemo, da se pobunimo, da kaznimo osvajača i da opet uspostavimo svoje kraljevstvo. Istina, istina, imaš pravo, Šimune, ali ovdje je Mesija, on treba da to učini, odgovara Heli. Ali Mesija je za sada, oprosti Isuse, samo dobrota, napučuje nas sve osim na pobunu. Mi ćemo izvesti i... Poslušaj, Šimune, sjeti se knjige o kraljevima. Saul je bio u Galgali, Filistejci su bili u Makmasu. Narod se bojao i razbježao se. Prorok Samuel nije dolazio. Saul je htio preteći Božjeg slugu i sam prinijeti žrtvu. Sjeti se odgovora koji je Samuel, kad je došao, dao nerazboritom kralju Saulu. Ludo si učinio i nisi se držao odredaba koje ti je dao Gospodin. Da to nisi učinio, sad bi Gospodin već bio utvrdio tvoje kraljevstvo nad Izraelom zauvijek. Naprotiv, nikad više tvoje kraljevstvo neće postojati. Nepravodoban i ohol čin nije koristio ni kralju ni narodu. Bog zna čas, ne čovjek. Bog zna sredstva, ne čovjek. Ostavite Bogu da radi i zaslužujte njegovu pomoć svetim vladanjem. Moje kraljevstvo nije kraljevstvo pobune i okrutnosti, ali će se uspostaviti. Neće biti povlastica za manjinu, nego će biti sveopće. Blago onima koji dođu k njemu, koje ne zavede u zabludu moja slabašna vanština, kako mi je drži zemaljski duh, i koji budu u meni slušali spasitelja. Ne bojte se. Ja ću biti kralj. Kralj koji je došao od Izraela. Kralj koji će svoje kraljevstvo proširiti na cijelo čovječanstvo. Ali vi, Izraelovi učitelji, nemojte krivo razumjeti moje riječi i riječi proroka koji me navješćuju. Nijedno ljudsko kraljevstvo, kako god bilo jako, nije sveopće i vječno. Proroci kažu da će moje biti takvo. To neka vas prosvjetli o istini i duhovnosti moga kraljevstva. Ostavljam vas, ali bih nešto zamolio, Helija. Ovdje je tvoja kesa,
U jednom skloništu Šimuna Joninog ima siromašaka koji su došli od svakuda. Dođi sa mnom da im damo milodar ljubavi. Mir svima vama. Ali ostani još, mole farizej. Ne mogu. Ima bolesnih u tijelu i u srcu koji čekaju da budu utješeni. Sutra ću otići daleko. Hoću da svi vide kako odlazim, a da ne budu razočarani. Učitelju, ja star sam i umoran. Hajde ti u moje ime. Imaš sa sobom Judu Šimunovog, a poznamo ga dobro. Učini sam. Bog bio s tobom. Isus izlazi s Judom koji netom su se našli na trgu, kaže: stara zmija, što je htio reći? Ta ne misli na to, ili bolje, misli da te htio pohvaliti. Nemoguće, učitelju, ona usta nikad ne hvale onoga koji čini dobro. Hoću reći, nikad iskreno. A što se tiče dolaska, nije došao jer mu je siromah odvratan i boji se njegovog prokletstva. Toliko puta je mučio ovdašnje siromahe. To mogu potvrditi sa zakletvom bez straha. I zato, budi miran, Juda, budi miran, prepusti sud Bogu.